U studiju Novog dana s nama je Vesna Škare-Ožbolt, bivša ministrica pravosuđa. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Što se do 9. mjeseca može ozbiljno učiniti kad je riječ o izbornom zakonodavstvu i posebno popisu birača? Pa gledajte, ništa ozbiljno, sve će se napraviti preko koljena, lomit će se na brzinu, na mišiće, kao što to uvijek obično biva u Hrvatskoj. Dakle, bilo je dovoljno vremena da se napravi jedan kvalitetan izborni zakon, bilo je dovoljno vremena da se stvari poslože, da se pročisti registar birača, da se to sve uredi. Mi smo proveli već dvoje popisa birača. Popise stanovništva. Ustavni sud je u 2010. već počeo govoriti o ovim nelogičnostima u izbornom modelu, u izbornom zakonu. Prema tome je bilo je dovoljno vremena da se i pročisti registar birača, da se donese kvalitetan izborni zakon, da se odabere model koji je najprimjereniji, koji će najviše doprinijeti. Zašto se sve to nije učinilo do sada? Pa, to je pitanje. Meni se otvara milion pitanja. Zašto je baš sad Ustavni sud ukinuo? Zašto to nije napravio prije 3 godine, na primjer? A mogao je. Ili odmah nakon što su objavljeni popis stanovništva, pa vidjeti razliku, diskrepanciju u ovom popisu. Pola miliona ljudi je više. I to upravo u onim županijama koje graniče sa, ne znam, Bosnom i Hercegovinom, Republikom Srbijom, Republikom, dakle ovom sjevernom dijelu Bosne. Doista je čudno da se to sad sve poklopilo ovako na brzinu. I što vi možete sad u ovih 6 mjeseci? Izborni zakon se mora donijeti u ovoj godini, ne može se donositi u izbornoj godini. Očekuje se da će biti donesen do 7. mjeseca. Već se na neki način sugerira da taj izborni model je onaj što ga je predložio Institut Ivan Pilar. U tišini se to spremalo, ali cijela javnost, pa i politička javnost je dovedena u zeitnot. E sad, dakle, najjednostavnije je samo dopuniti ili promijeniti zakon o izbornim jedinicama kojeg je zapravo Ustavni sud ukinuo. Prekrajanjem izbornih jedinica došlo bi se otprilike do nešto uravnoteženije slike, odnosno do tog jednakosti birača u pojedinim izbornim jedinicama. Hoće li se na kraju na to svesti cijela reforma izbora? Ma, znate, u politici nikada mi je to tako kako se najavljuje. Uvijek se u posljednje sekunde ubaci u zakon nešto što je možda jako onako osjetljivo. Što mislite da bi to ovog puta moglo biti? Nagađa se da bi se mogao ponovo uvesti novi cenzus za koalicijske stranke ili da, povećati, koalicijske liste. Povećati izborni prag za koalicijske liste bi, na primjer, mogao biti jedan takav u posljednjoj minuti ubačen element koji bi izuzetno je važan. To znači, ako povećate izborni postotak za ulazak, na primjer, sa 5 na 7, 8 ili 10%, za ovisi koliko stranaka ide u koaliciju, onda bi to moglo jako destimulirati u stvari izborne koalicije. Na taj način bi praktički otopio političku scenu i samo bi oni koji imaju snažnu mašineriju, a to su dvije stranke, eventualno tri, bi ušle u parlament. I na taj način bi se potopili svi ostali. To su sve elementi političkog nekakvog čedomorstva koji možete ugraditi u politički sustav. Što mislite o tom povećanju broja zastupnika na maksimalnih 160? Time bi se isto moglo na neki način ujednačiti broj birača u pojedinim izbornim jedinicama, točnije vrijednost njihovog glasa. Da, to, moram priznati, to je manje bitno. Daleko je važnije koliko imate izbornih jedinica. Pa su sad pretpostavke da će biti 10 izbornih jedinica, ili postoje modeli da svaka županija bude izborna jedinica, postoje modeli da bude 6 izbornih jedinica, dakle nekakav regionalni princip. Bilo bi daleko po meni kvalitetnije da bude jedan mješovit sustav, da se bira polovica sa stranačke liste, a pola da jednostavno i drugi dobiju mogućnost koji možda nisu tako omiljeni u stranci, kažem omiljeni šefu stranke, da dođu do izražaja i da mogu se predstaviti hrvatskim biračima. Pa da takav model je, na primjer, bio 90. godina i tada je i Sabor
Hrvatski sabor bio najkvalitetniji. Ušli su vam snažni intelektualci, jake javne osobe. Dakle, baš je bio moćan taj prvi saziv. Ili realno očekivati da će se to dogoditi u ovih nekoliko mjeseci? Bojim se da nije realno. Nisam optimista u tom smislu, ako bi to priželjkivala da jednostavno ih parlament dobije na kvaliteti. Ali mislim da u ovih 6 mjeseci to je preveliki zahvat. Ponavljam, bilo je dovoljno vremena da se napravi jedan kvalitetan izborni zakon, ali sve radimo u posljednji čas, sve lomimo preko koljena i zato nam to sve tako ide kako ide. Bili ste ministrica pravosuđa. Što je najveći problem ili zašto se ne uspjeva srediti biračke popise? Dakle, pola milijuna ljudi više u biračkim popisima ponovo upućuje ili otvara pitanje onda legitimnosti tih izbora. A ko kaže da je to problem? Pa to uopće nije problem srediti. Ja ne znam zbog čega se to sad stvara kao problem. Biračke popise nije problem srediti. Samo je pitanje političke volje i jednostavno želiš li to ili ne. To se već odavno moglo napraviti. Što bi konkretno trebalo napraviti? Evo, ministar Malenica tvrdi da će on razgovarati sa Ministarstvom unutarnjih poslova oko eventualnog pokušaja da se urede ti biračke. Nema se tu što razgovarati. Detektirano se u kojim se to izbornim jedinicama, odnosno županijama, da to tako kažem, koje čine određeni dijelovi izbornih jedinica, postoji diskrepancija, najveća. Brodsko-posavska, Vukovarsko-srijemska, Splitsko-dalmatinska, odnosno Dubrovačko-neretvanska. Točka. Dakle, idemo krenuti od tih županija. Zašto se onda u vrijeme kad je recimo Vlaho Orepić bio ministar unutarnjih poslova i krenulo u sređivanje dijela tih biračkih popisa. Je, sjećam se, da. I prebivališta digla ogromna buka u javnosti u pitanjima koje su kao zadirale u privatnost ljudi ili u pitanje da li se nekog proganja sa propitivanjem jesu li ljudi prijavljeni na svojim adresama prebivališta. Ponavljam, bitna je politička volja. Politička volja, ne politička volja jednog ministra, tada Vlahe Orepića ili nekog drugog, nego doista vlade, strukture vlasti koja je tog trenutka bila vladala, a i danas. Dakle, što spriječava sada Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo uprave da zajednički provedu provjeru? Ništa. Neće vam se onda događati više nakon te provjere da 10 ljudi bude prijavljeno na jednoj adresi. Neće. Idemo prokomentirati i dolazak, još jedan dolazak glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoje Šipek u Sabor danas na plenarnoj sjednici, brani izvještaj iz 2021. To je uopće jedna bizarna situacija da se raspravlja o jednom izvještaju iz 2021. A da zapravo stvarne probleme imamo danas na koje nemamo konkretne odgovore. Da, mi smo u 23. Dvije godine praktički unazad se raspravlja izvješća koja, to je već prošlo svršeno vrijeme. To je jedno, rekla bih, sterilno izvješće koje će danas Zlata Hrvoje Šipek, govoreći o brojkama, o statistikama, o povećanju, smanjivanju broja kaznenih djela, o ne znam, efikasnosti rada državnog odvjetništva, o materijalnim uvjetima u državnom odvjetništvu, i to će tako proći. Onda će oporba krenuti sa konkretnim primjerima, onda će Zlata Hrvoje Šipek reći pa to ne može biti predmet ove rasprave, to su sve pojedinačni slučajevi u kojima se ovo izvješće ne odnosi. I evo, ja vam već unaprijed znam kako će to izgledati. Dakle, i naravno dobit će većinsku potporu za to svoje izvješće. I to tako ide. Psi laju, karavane prolaze. Ništa se tu sad bitno neće dogoditi. Oporba će iskoristiti, iznosit će ove najnovije afere, vodit će se praktički više rasprava između vlasti i oporbe u Hrvatskom saboru, nego što će to se izravno odnositi na rad Zlate Hrvoje Šipek. Puno je problema u radu državnog odvjetništva. Ja se sjećam kad sam bila u Saboru, tada je Cvitan, tadašnji državni odvjetnik, plačućim glasom doslovce rekao, obratio se Hrvatskom saboru i rekao, imate odgovornost za ove uvjete u kojima državno odvjetništvo funkcionira. Dakle, nemaju prostorne uvjete, nemaju dovoljno ljudi.
Jučer je Zlata Hrvoj-Šipek rekla pa mi imamo 3 miliona stranica. Pa baš me briga što ima 3 miliona stranica. Mora se stvoriti uvjeti da neko obradi svih 3 miliona stranica. Pa zato jesu tamo. Zato i postoje da donesu državno odvjetničku odluku u kakvom god smislu. Digneš prijavu, ne digneš prijavu, a moraš donijeti odluku. Dakle, moraš progutati tih 3000, moraš ih proanalizirati, tih 3 miliona stranica. Što je spriječava? Nema kapaciteta ljudskih, dakle, nema dovoljno ljudi i nema dovoljno sredstava. Zašto mjesto glavnog državnog odvjetnika nema značaj i težinu koju je imalo? I kako vidite tu neobičnu situaciju da Zlata Hrvoj-Šipek smatra da pritisak stiže od strane oporbe, a da zapravo onaj koji bi se trebao požaliti bi trebao biti vlada i predsjednik vlade? Vlada mora osigurati besprijekorno funkcioniranje državnog odvjetništva. Vlada do sada, nijedna vlada u posljednje vrijeme se nije potrudila osigurati i u ljudskom ovom kapacitetu i u financijskom. Pa stalno sjetimo se koliko je bilo uvijek problema, cvilili su iz državnog odvjetništva, doslovce da to tako kažem, kada je trebalo plaćati nekakva vještačenja. Dakle, nisu imali ni za to novaca. Pa ko onda radi politički pritisak? Ovo je suptilan način stvaranja političkog pritiska. Oporba je ta koja može samo glasno kritizirati. To bi se moglo u žargonu reći lajati na mjesec. Nema snage oporba da bilo što napravi, osim javno govoriti, kritizirati, ukazivati i na taj način balansirati. Koliko je za vas uvjerljivo obrazloženje glavnog državnog odvjetnika zašto proces protiv bivše ministrice Žalac nije pokrenut iz državnog odvjetništva, nego tek kada je taj slučaj preuzelo Ured Europskog tužiteljstva? Nije uvjerljiv. Europsko tužiteljstvo je vrlo decidirano, fokusirano na praćenje kako se koriste europska sredstva i vi kada pogledate na stranice Europske komisije, onda vidite u stvari ta izvješća europski tužitelj podigao, ne znam, u Rumunjskoj toliko i toliko prijava, u Mađarskoj toliko, u Italiji toliko prijava. Moram priznati, ne sjećam se da sam vidjela da je bilo ko od tih afera vezan baš za ministra u tim drugim državama. To je jedna bitna razlika u odnosu na ono što se događa kod nas. Prema tome, po mom mišljenju, trebalo je staviti fokus na taj slučaj u okviru državnog odvjetništva, kao i na sve druge stvari koje se događaju. Nego stječe se dojam, stvara se slika, ja vjerujem da to nije prava slika, da jednostavno u državnom odvjetništvu se kalkulira. Kad si na vlasti, nećemo te dirati. Ali čim se makneš s vlasti, onda ćemo te pokositi. To je vrlo uobičajeno u Hrvatskoj, ali vidite li ili djeluju vam inkriminirajuće poruke koje su objavljene i prepiska ovih dana? Možete me pitati u tom slučaju da li bi se, ne znam, Andrej Plenković trebao ispitati u tom slučaju. Ne? Ja da sam na njegovom mjestu, ja bi se sama otišla i pojavila u državnom odvjetništvu i rekla ja bi dao iskaz. Onda bi državno odvjetništvo napisalo, prijavio se nepozvan i dao je svoj iskaz. Ja bi to napravila da sam na njegovom mjestu. I riješila dilemu i na neki način pokazala da temom. Mi je bitno. Zašto to premijer smatra potpuno nevažnom temom? Ja mislim da on ima sad već malo iskrivljenu sliku cijele ove situacije. Od svih tih poslova, problema, afera, mislim da mu se fokus gledanja malo iskrivi. Kakvu onda to posljedicu ima i za društvo i za politiku, a onda naravno i posljedično za pravosuđe u Hrvatskoj? Ima vam sliku da je Hrvatska već dugo vremena taoc afera, da se ništa u ovoj zemlji ne može napraviti na transparentan način, da ljudi ako nemaju stranačku iskaznicu, ako nemaju vezu, ne mogu doći do nikakve dozvole, do nikakvog pozitivnog rješenja svog problema. I to je jedna slika koja guši, jednostavno guši život u ovoj zemlji. Bez obzira na činjenice o kojima premijer govori, a to su... Pa, nemojmo govoriti o tim uspjesima. Pelješki most, Schengen, euro.
sve to u redu. I Pelješki most, i euro, i Schengen, sve to fantastično, pljesak, čestitam. A kad ti dođeš, ne znam, u jednu instituciju, tražiš nešto, bilo da je to zdravstvena, bilo da je to, ne znam, pravosudna, bilo da je to i ne, upravna, i ne možeš dobiti samo zato što jednostavno nisi, nemaš vezu, nemaš ovo, nemaš ono, ili da tražiš posao neki, e, to, na tome se pada. I tu nema nikakvih pomaka. A to je život. To je onaj život koji živi prosječan čovjek u Hrvatskoj. Još jedna tema za sam kraj. Najavljeno je pisanje konačno novog zakona o kaznenom postupku u Hrvatskoj. Kakvim vidite zapravo sadašnja rješenja u kojem, zamislite, postoji zakonska rješenja u kojem još uvijek su kazne ispisane, recimo, u njemačkim markama. Sada smo već imali trostruku tranziciju u pisanju ili određivanju tih kazni, a da ne govorimo o pitanju na koji se način efikasno uopće vode istrage sa ovakvim zakonom o kaznenom postupku. Pa ne treba mijenjati kazneni zakon da bi se istrage vodile efikasno. Pa mislim, to je stvarno smiješno. Ne treba mijenjati kazneni zakon da bi se suđenja dan za danom provodila. No onda imamo direktnu posljedicu da jedan od velikih procesa nije počeo i ne počinje, primjerice, 3, 4, 5, 6 godina nakon što je počinjeno djelo. Je li to onda pitanje zakona o kaznenom postupku? Nije, to nije pitanje zakona o kaznenom postupku. Ili je to postupku? Pitanje djelotvornosti? Pa to je pitanje organizacije. Organizacija sustava. Dakle, ako imaš takav jedan veliki postupak, onda ga organiziraš, predsjednik suda mora organizirati da se te rasprave vode gotovo svakodnevno, da se osigura sudnica, da se osiguraju svi kapaciteti potrebno za redovno vođenje. Pa ne treba zakon za to pisati. Pa to je stvar organizacije. Hvala vam puno na ovoj analizi i razgovoru. Bilo je ovo Vesna Škare-Ožbolt, bivša ministrica pravosuđa.